Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Kako ste već vidjeli, ja ću danas praviti ukrasne kolačiće. To će biti keksi ili kolačići u obliku šljive i keksi ili kolačići u obliku žira. Naravno, jedne i druge radit ću sa istom smjesom. Ja vjerujem da ćete vi ostati sa mnom do kraja ovoga videa, pogledate kako se to radi i da dobijete ideju kako i sami možete napraviti. Ja ću sad umiješati smjesu za ove kolačiće ili keksiće. Ovdje sam stavila 2 cijela jaja i dodajte 180 g šećera kao i jednu vanila šećer. To ću kratko izmiješati, ne treba vam mikser za ovo. Zatim dodajte 225 ml ulja. Sad kad ste ovo umiješali, dodajte 2 kašice praška za pecivo i 3 kašike brašna. Također dodajte i 3 kašike mlijeka. Kad umiješamo u smjesu, ja ću ostaviti 2 sata u frižider da stoji. I to mi je mnogo, mnogo važno, nemojte preskočiti taj korak, jer u tom slučaju neće vam pucati. Jer ovo je smjesa od koje se prave i breskvice, tako nikad vam neće popucati ako postupite kako ovaj recept kaže. I evo, poslije 2 sata kako je ostajalo u frižideru, ja ću staviti brašno. Ukupno, kako recept kaže, treba 425 g brašna. Ja sam do sad stavila samo 3 kašike, a sad ću malo pomalo, neću sve odjednom staviti, evo malo više od pola. To što mi nekad treba više, nekad manje, sve zavisi. I sad ćete najbolje osjećati ako rukom umjesite, da tačno znate koliko brašna treba. Evo, ovo je sad dovoljno, a meni je ostalo možda jedno 20 grama. Evo kako vidite kako tijesto izgleda, znači više onako mekše, a možete napraviti i test. Napravite jednu kuglicu i ostavite, i ako ona brzo pada, spljošti se, znači dodajte još malo brašna. I sad ću praviti šljive. Ja sam više puta radila ovaj oblik kao što imate ove modlice za oraščiće. Naravno da to neće ostati ovako sve izvana, meni je važan samo oblik. Evo, ja ću samo malkice pobrašnjavit. Uzmete jednu kuglicu. Samo malo formirate i evo, dobijete taj neki oblik šljiva. Ima i duguljasti i okrugli, raznorazni, tako da nije problem. Na kraju krajeva ovo su samo kolači, znači ne možemo napraviti baš original. Stavite peći na 180 stupnjeva 10 minuta. Ako ipak nemate ove modlice, ja ću vam pokazati kako možete to oblikovati i ovako ručno. Znači, napravite jednu kuglicu, malo je ovako izdužite ovaj vrh. Napravite ovaj vrh i malo stisnite, spljošite. I eto, otprilike tako.
a možete raditi i sa kašikom. Sad ću i ovo staviti i peći. I evo sad kad sam izvadila iz redne, sad ću naravno kao i za breskvice sa ovom mojom spravicom malo izdubiti. Evo kako vidite, ni jedna nije popucala, samo ostavite 2 sata i nema brige. Ja ću sve ove sad mrvice koje sam vadila dubila samljeti. Ove mrvice ću sada razdijeliti, a možda u jednu stranu malo više, vamo malo manje. U nadjev za žiriće dodat ću i 3 kašike prepečenih lješnjaka. U ovaj nadjev što sam odredila da bude za šljive, dodat ću naravno pekmez od šljiva. Ovdje imam 3 kašike. Ja obično ne dodajem šećera, pošto je ovo već samo po sebi dosta sve slatko. A u ovaj nadjev što želim da bude za žiriće, dodala sam pekmez od kajsija. Dodala sam 2 kašike za početak. Napravite da vam bude dovoljno da se može onako kao malo razmazivati. Ne smije baš biti ni prečvrsto. Sad ako volite dodate neke arome. Ja u breskvice dodajem uvijek ruma. A sad u ove nisam dodavala ruma, a možete. Pošto su oba 2 nadjeva spremna, sad ću filovati. Ja obično stavim u vrećicu, tako mi je lakše da filujem. I sad i ova udubljenja i malo ovako okolo ja metnem i stavim. Imaću razne oblike ovih šljiva. Možete raditi onaj običan sistem kako ja radim breskvice, jednu i drugu ovo udubljenje napunim pa sastavim. Sve jedno. Sad ću nafilovati i ove druge. Namjerno pustila malo više da potamne, jer baš želim njih da napravim žiriće. I sad sve što je preostalo samo da obojam. I sad ću ja ove moje takozvane žiriće najprije napraviti. Znači ovaj širi dio koji imam, njega ću umakati u čokoladu, ovako otprilike. A čokoladu sam samo istopila i dodala malkice ulja. Sad ću ovo samo posuti sa prepečenim lješnjacima. I sad kad gledate ovako, stvarno izgleda kao živić. Ovo možete također umočiti i u kokos, sve po izboru, šta god volite. Ti znaš šta je bolje? Sad ću obojati i ove moje šljive. Mnogo je teško naći pravu boju šljiva, nešto onako ljubičasto, malkice, plavkasto. Pa ja ću sad pokušati da približim. Ja sam stavila samo ljubičaste boje u malo vode. I ovdje imam neki ljubičasti šećer, pa ću samo umočiti.
Ovdje imam sjeckane bademe, to će biti moja imitacija kao da je list. Evo, i to će biti moja šljiva. I evo, dragi moji, ovo su moji ukrasni kolači. Breskvice, šljive i žirići. Naravno, ja sam napravila malo i breskvica, bez obzira što sam već imala taj video, htjela sam sam da vam pokažem da od jednog tijesta možete napraviti tri različita kolača. Također, ne morate praviti sve tri, možete napraviti jedan koji vam se najviše sviđa. Ja vjerujem da vam se dopada ovaj moj prijedlog. Hvala što ste bili sa mnom i što ste pogledali ovaj video. Do sljedećeg druženja, sve vas puno, puno pozdravljam.